Hvala vam poštovani potpredsjedniče Sabora, poštovane kolegice i kolege. Prije nekoliko tjedana nazvao me prijatelj iz Osijeka, obiteljski ugostitelj, uz uobičajeni razgovor o svakodnevnom životu došli smo i na temu posla. Naravno, kao i svi ugostitelji u današnje vrijeme u Hrvatskoj, nije imao dobrih vijesti. Rekao mi je Marko, ljude je strah, držimo se svih preporučenih mjera, ali jednostavno nema posla. A sada vidim da su nam podigli minimalnu plaću. Pa kako da se isplati minimalnu plaću uz sve mjesečne obveze koje imam, a posla nema, jedva i ovako preživljavam. Složili smo se da ne možemo puno toga promijeniti, jer kako stvari stoje, Stožer i Vlada RH u koordinaciji dirigiraju našim životima. Oni odlučuju tko može raditi, kada i pod kojim uvjetima, ali ono što možemo i moramo jest ukazivati na sve probleme naših građana koji su posljedica odluka države i državnih institucija. Jučer me nazvao drugi prijatelj. Moja generacija, nedavno zaručen, pokušava kupiti stan, ostati u Hrvatskoj, živjeti ovdje, stvarati i boriti se za svoju budućnost i budućnost svoje buduće obitelji. Također je ugostitelj. Majka, otac, sestra i on ovise o poslovanju unajmljenog kafića od 40 m2 na zapadnom dijelu grada Zagreba u kojem su više od 30 godina. Njihov posao je preživio sve vlade do danas, i HDZ-ove i SDP-ove, ali ako se odnos prema ugostiteljima i poduzetnicima ne promijeni, ova Vlada bi ih skupo mogla koštati. Obitelj o kojoj pričam zadnjih 30 godina radi, stvara, zapošljava, pridonose nama svima i uz to osiguravaju sebi normalan i dostojanstven život. Jučerašnje najave oko uvođenja najstrožih epidemioloških mjera od proljetnog lockdowna za njih i njihovo poslovanje imat će nesagledive posljedice. Taj novi lockdown koji bi po medijskim natpisima trebao trajati do Badnjaka, a danas su rekli do 21. prosinca, neće na njih utjecati samo sljedećih mjesec dana. Utjecaj i posljedice ovih mjera ugostitelji će osjećati najmanje do sljedeće turističke sezone, ako ne i duže. Vi koji radite u državnim institucijama morate razumjeti da svaki ugostitelj i poduzetnik ima fiksne troškove, odnosno hladni pogon koji mora podmiriti svakog mjeseca, radio on ili ne. Prije svega moraju razmišljati o svojim zaposlenicima, njihovim plaćama, najmu, struji, vodu, plinu, gospodarskoj komori, ZAMP-u, HRT-u, komunalnoj naknadi, koncesiji ukoliko imaju terase, više od 20 parafiskalnih nameta i tko zna koliko još troškova koje nisam spomenuo. Povod najave ovakvih rigoroznih mjera prema ugostiteljima je proizvoljan. Izuzev noćnih klubova, ja se ne sjećam ni jednog članka ili vijesti u kojem se spominjalo da je žarište zaraze bio kafić ili restoran. I vjerujte mi, nisu bili. Ne postoje ni dokazi ni istraživanja koja bi to potvrdila, a koja bi bila okidač za ovakve mjere prema ugostiteljima. Velika većina njih se drži propisanih epidemioloških mjera iako im one drastično smanjile poslovanje. Ja vam odgovorno tvrdim da je svima njima stalo do njihovih gostiju i prijatelja koji dolaze u njihove ustanove. Porezi koje plaćaju ugostitelji su najveći u Europi i dok ostale europske države smanjuju poreze koji su daleko povoljniji u odnosu na naše, naša vlast tako nešto ni ne razmatra. Ugostitelji vam apeliraju još od rujna da im se omoguće povoljni krediti s kojima će premostiti ovu krizu. Ne subvencije, ne dijeljenje novaca, nego posudba koju će ti ugostitelji vratiti natrag. Oni sami ne mogu doći do novaca od banaka jer ni jedna banka ne želi posuditi novac ugostiteljima kojima iznad glave visi mač novih mjera koje će im dodatno onemogućiti poslovanje. Ne žele jer njihovo poslovanje je ugroženo zbog vaših odluka. No nisu njima ugroženi samo poslovni planovi, ugroženi su im i privatni životi. Prijatelj kojeg sam spomenuo ne može dignuti kredit za stan, ne zato što nema uvjete za to, nego zato što su banke skeptične prema onima koji rade, koji su zaposleni u tom sektoru. Da stvar bude sasvim jasna, stvorili ste uvjete da mlada osoba koja želi živjeti i raditi u Hrvatskoj u ovom trenutku preispituje samog sebe, svoju struku i svoju budućnost u RH. Hrvatski suverenisti očekuju od Vlade da sve restriktivne mjere kojima se onemogućava normalno poslovanje prate i mjere za pomoć baš poput onih koje provode Njemačka ili Austrija, gdje će se nadoknaditi poslovanje iz istog perioda prošle godine s 50 do 70% prometa. Hvala.